Dan škole klasične gimnazije Fra Marijan Lanosović obilježen je svetom misom na blagdan Svetog Franje. Ove godine smo odlučili svakako dan škole staviti zaštitnikom nas, Franjevaca, Svetog Franje, i htjeli smo upravo na taj način proslaviti dan škole, da evo sa svetom misom Bogu zahvalimo za sve ono što nas čeka. Lijepo je što imamo svetu misu, jer mi smo ipak katolička škola. Da zadobijamo onu zaštitu našog zaštitnika Svetog Franje, s obzirom da Franjevci vode ovu klasičnu gimnaziju. Blagdan Svetog Franje uvijek u našim crkvama se posebno proslavljuje, jer i Sveti Franjo je svetac koji nadilaze neke uske okvire samo Franjevačkog reda. On je jedan svetac koji nadahnjuje, koji zapravo pripada gotovo cijelome svijetu i koji nudi na jedan način jedan svoj novi pogled na svijet, jednu novu duhovnost. Tako je uvijek djelovao, tako je gledao prema ljudima i vidio da mu je Bog onaj koji mu sve daje. I to je ta poveznica koja je nekako inspirirala i voditelje naše Franjevačke gimnazije klasične da bude zaštitnik te škole. Škole koja je smještena u Brodskoj tvrđavi. Ne kao neka tvrđa nekoga, neke reformacije, nečega borbenoga, već nekao neki prostor u kojem niče je nešto novo, gdje se odgaja neko sjeme za, rekao bi, nešto dobro. Uvijek nam je cilj nekako naše zajedništvo i djelatnika i učenika škole. I zato sam i upisao tu klasičnu gimnaziju, jer smo nekako svi povezani ko obitelj, ima 8 razreda, znači to je neki 200-tinjak učenika. Svi smo povezani, drugačiji je odnos između profesora i učenika. Kada zajedničkim snagama evo budemo pred Gospodinom i zajedničkim snagama učinimo i nešto lijepo za ovaj grad i za ovo mjesto u kojem živimo. Svetkovini su prisustvovali gotovo svi učenici, a školski zbor je posebno upotpunio misno slavlje. Naša škola već godinama ima tradiciju da ima svoj orkestar i zbor. Orkestar nije stigao još do sada se pripremiti za ovaj početak školske godine, s obzirom da je ova godina nekako malo brzo sve krenulo, tako da evo zbor je uspio pripremiti profesor Špicer koji što godinama čini. Imamo zbor svakog utorka i četvrtka i 2 puta tjedno vježbamo. I vježbali smo sada prije svete mise svaki dan skoro. Zbor je uvijek nešto što uveseljava, nešto što čini našu liturgiju svečanijom i ljepšom. Kao što ste i vidjeli, ima nas dosta u zboru. Bila je sveta misa i pjevao sam u zboru. Ovaj način mi se sviđa što smo proslavili tako dan škole, zato što je to nekako drugačije od svih ostalih škola. Lijepo je. Bilo mi je lijepo danas, svi prijatelji su bili tu, sabrali smo eto dan škole i bilo je baš lijepo. Nadam se da ćemo tako i sljedeće godine proslavljati još možda na nekom većem nivou. Ovaj dan škole će učenicima i djelatnicima klasične gimnazije itekako ostati u lijepom sjećanju, jer oba događaja su svojim značenjem ostavila poseban utisak. Želim svim djelatnicima i učenicima naše škole sretan blagdan, blagdan Svetog Franje. Da znaju korak po korak ići prema čovjeku, a kada su bliže čovjeku, onda su bliže i Bogu. I neka nas i dalje prati Božji blagoslov.